Kupalište Stoja ostalo je bez prepoznatljivog mola s trampolinom, jednog od zaštitnih znakova kupališta. No ne zbog žestokih udara valova nošenih orkanskim jugom. Razlog je konstruktivna sanacija potpornih zidova i hodne plohe mora. Ovi se radovi izvode nakon što su krajem siječnja ove godine dovršeni radovi konstruktivne sanacije centralne zgrade Pulskog kupališta, koje predstavlja vrhunac moderne arhitektonske kreacije 30. godina 20. stoljeća na području grada Pule. Građevinu nadahnutu brodskom estetikom osmislio je arhitekt Enrico Trolis, a zbog svoje je važnosti kupalište danas zaštićeno kulturno dobro Republike Hrvatske. Danas je ipak u derutnom stanju. Kao preduvjet za sanaciju mola ranije su izvršeni geomehanički istražni radovi, geodetski i podmorski snimak mola na osnovu kojih je izrađen i glavni projekt sanacije. Riječ je o specijalnoj vrsti radova koji se izvode dijelom u morskoj vodi, a dijelom izvan vode. Uz sanaciju navedenih oštećenja planirana je i zamjena korodirane metalne ograde te izrada nove čelične konstrukcije skakaonice prema originalnom projektu iz 1933. godine, kao i nove stepenice za izlaz iz mora. Projekt konstruktivne sanacije mola izrađen je sukladno posebnim uvjetima konzervatorskog odjela, a radove izvodi izgradnja Popovački, obrt za građevinarstvo iz Duge Rese. Vrijednost ugovorenih radova iznosi 524.000 kuna, a rok za izvođenje radova je 150 kalendarskih dana.